Mislite da znate što je šišmiš? Odvratno, krilato stvorenje koje živi u mračnim špiljama, pije krv, prenosi bolesti i zapliče se u kosu, zar ne? Ne, gotovo ništa od toga nije istina. Od više od 1400 vrsta šišmiša, točno 3 se hrane krvlju. 3 od 1400 je manje od postotka ljudi sa 6. prstom na ruci. U kosu se ne zapliču jer je njihov navigacijski sustav precizniji od većine vojnih radara. A bolesti? Tu je priča puno zanimljivija nego što mislite. Toliko zanimljiva da znanstvenici diljem svijeta sada proučavaju imunološki sustav šišmiša u nadi da će nam ljudima pomoći pobijediti rak i starenje. Da, dobro ste čuli, pobijediti starenje. Danas ćemo saznati tko su zapravo ove životinje. Ostanite do kraja. Na sredini epizode saznaćete nešto što će potpuno promijeniti vašu predodžbu o tome kako izgleda život u tijelu šišmiša. I nikada više nećete gledati ova stvorenja na isti način. Krećemo. Šišmiši uopće nisu miševi. S miševima, štakorima i drugim glodavcima nemaju praktički ništa zajedničko. Red Chiroptera zasebna i drugim glodavcima nemaju praktički ništa zajedničko. Red Orthoptera zasebna je evolucijska grana prije otprilike 65 milijuna godina, baš u vrijeme kad su izumrli dinosauri. Zapravo, šišmiši su vršnjaci katastrofe koja je uništila 75% života na planetu i preživjeli su je. Ne samo preživjeli, nego i prođvetali. Danas je red Chiroptera drugi po brojnosti red sisavaca, odmah nakon glodavaca. Svaki 5. sisavac na zemlji je šišmiš. Zamislite 5. sisavac i cjelokupne raznolikosti. Žive na svakom kontinentu osim Antarktike, u tropskim, šumama, u pustinjama, u planinama, u gradovima. Vise vam iznad glav dok se vraćate kući s posla. Doslovno, raspon veličina je fantastičan. Najmanji šišmiš na planetu je bumbar šišmiš ili Kittijev svinjonosi šišmiš. Otkrio ga je 1973 godine tajlandski biolog Kitty Tonglongja u vapnenačkim špiljama pokrajine Kanchanaburi. Duljina tijela iznosi od 29 do 33 mm, 3 cm. To je manje od kutije šibica. Težina 2 grama. 2 spajalice ili 1 trešnja bez koštice. To je najmanji sisavac na svijetu ako se računa po duljini tijela. Raspon krila oko 13 do 15 cm. Neki leptiri su veći. A na drugom kraju ljestvice nalazi se zlatokruna filipinska lisica. Raspon krila on 7 metara. Visina prosječne žene. Težina on 5 kg. To nije šišmiš, to je leteći labrador. To nije šišmiš, to je leteći labrador. Kad raširi krila, mogao bi pomisliti da vidi zmaja. Između te dvije krajnosti nalazi se više od 1400 vrsta. Kukčojedi, vojčojedi, oni koji se hrane nektarom, ribojedi, mesojedi i da 3 vrste koje piju krv, 1400 vrsta. Za usporedbu svi vrsta primata na zemlji ima oko 500, glodavaca oko 2700. Šišmiši nisu neka mala egzotična skupina. To je golem dio života na planetu koji gotovo i ne primjećujemo jer su aktivni noću. Ali ono što red Chiroptera doista izdvaja od svih sisavaca jest let. Ne jedrenje kao kod letećih vjeverica, ne skokovi. Pravi, kontrolirani, okretan let, šišmiši su jedini sisavci koji su to naučili tijekom 65 milijuna godina evolucije. Krilo šišmiša nije košnati padobran, kako mnogi misle. To je čudo inženjerstva. Zamislite ljudsku ruku u kojoj su se 4 od 5 prstiju izdužila do nevjerojatne duljine. Između njih razapeta je tanka membrana, patagi. Dvostruki sloj kože je prožet krvnim žilama, živcima i sitnim mišićima. Ta membrana izgleda krhko, ali je čvršća od debele gumene rukavice ako se probije zacjel za nekoliko dana. Za šišmiša krilo je istovremeno jedro, termometar i osjetilni organ. Kroz membranu prolazi krv koja hladi tijelo tijekom energetski zahtjevnog leta. 5. prst, palac, ostao je mali, ima kanđu. Zahvaljujući njoj šišmiš se hvata za površine, penje i drži. Svaki zglob u krilu je upravljačka točka. Šišmiš može mijenjati oblik krila usred samog zamaha, čak nekoliko puta tijekom jednog zamaha. Nijedna ptica to ne može. Ptičje krilo je kruta konstrukcija od perja na koštanom kosturu. Krilo šišmiša je elastično, živo, oblikuje se u letu. Otud i nevjerojatna okretnost. Okret od 180 stupnjeva u prostoru veličin kuhinje. Trenutna zaustavljanja, let unatrag, okomiti uzlet. Ptice tu ne mogu. Znanstvenici sa sveučilišta Brown proučavali su aerodinamiku leta šišmiša i otkrili da koriste vrtloge na prednjem rubu krila za stvaranje dodatne uzgonske sile pri malim brzinama. To je isto načelo koje inženjeri godinama pokušavaju rekreirati u dronovima.
Priroda je taj problem riješila prije 60 milijuna godina. Još jedan detalj o kojem se rijetko govori. Šišmiši vise na glavačke ne bez razloga. To je genijalno inženjersko rješenje. Njihove stražnje noge građene su tako da tetive automatski zaključavaju kanđe u savjenom položaju pod utjecajem težine tijela. Šišmiš ne troši nimalo energije da bi se držao. Visi pasivno, kao kaput na vješalici. Što više, mrtav šišmiš i dalje visi. Tetive djeluju bez mišićnog napora. To znači da za vrijeme sna, tijekom torpora, u stanju gotovo potpunog zastoja svih funkcija, šišmiš neće pasti. Drži se zahvaljujući fizici, ne biologiji. A polijetanje iz takvog položaja lakše je nego s tla. Šišmiš jednostavno otpusti stisak i padne. Tijekom pada raširi krila. Trenutan prijelaz iz sna u let, bez zaleta, bez skoka. Pustio je i poletio. Za stvorenje koje živi u svijetu noćnih grabežljivaca, sova, zmija, kuna, brzina prijelaza iz mirovanja u bijeg može koštati života. Šišmiši su taj problem riješili najelegantnije od svih. Priznajem, kad sam prvi put pogledao usporeni snimak leta šišmiša, imao sam dojam da gledam animatorski rad, a ne pravu životinju. Toliko složen, gladak, nemoguć pokret. Sada, ehlolokacija. Baš ta super sposobnost koja čini šišmiše onim što jesu. I tu počinje ono što je doista zanimljivo. Godine 1798 talijanski prirodoslovac Lazzaro Spallanzani proveo je pokus koji je znanstvenike zbunjivao stoljeće i pol. Pustio je šišmiše u potpuno mračnu prostoriju. Sove su u takvim uvjetima bile bespomoćne, udarale su u zidove, nisu mogle pronaći gredu. Šišmiši su, međutim, letjeli slobodno, ne dodirujući nijedan predmet. Spallanzani je oslijepio nekoliko šišmiša, a oni su i dalje letjeli jednako sigurno. Vid nije imao nikakve veze s tim, ali kad im je začepio uši, odmah su izgubili orijentaciju. Spallanzani je shvatio da se rješenje krije u ušima, ali nije mogao objasniti kako to točno funkcionira. Objašnjenje se pojavilo tek 1938. Godine kad su bioakustičar Donald Griffin i fizičar George Peirce dokazali da šišmiši emitiraju ultrazvuk, zvučne valove na frekvencijama koje ljudsko uho ne prima. Upravo je Griffin predložio pojam ehlolokacija po analogiji s radiolokacijom. Kako to funkcionira? Šišmiš emitira niz ultrazvučnih impulsa kroz usta ili kroz nos, ovisno o vrsti. Zvuk putuje naprijed, udara u predmete, odbija se, vraća. Na temelju kašnjenja povratka, promjene frekvencije i jačine odjeka, mozak šišmiša u milisekundama gradi trodimenzionalnu kartu prostora. Udaljenost do predmeta, njegovu veličinu, oblik, brzinu ako se kreće, teksturu površine, pa čak i vrstu kukca koji leti ispred njega. Oko 70% vrsta šišmiša koristi ehlolokaciju. Frekvencije njihovih signala kreću se od 20 do 200 kHz. Za usporedbu, gornja granica ljudskog sluha iznosi oko 20 kHz. Fizički ne možemo čuti većinu tih signala. Za nas šišmiš leti u tišini, za njega vrišti, a svijet mu odgovara. Kad šišmiš lovi, frekvencija impulsa raste. U fazi pretraživanja oko 10 impulsa u sekundi. Nakon otkrivanja plijena i do 100 i više. Završna faza prije hvatanja plijena naziva se brujanje hranjenja, feeding buzz. Impulsi slijede tako često da se stapaju kontinuirani zvučni tok. Mozak obrađuje informacije brže nego najnapredniji sustav prepoznavanja obrazaca. Ovo je mene osobno najviše pogodilo. Veliki smeđi šišmiš, koji nastanjuje Sjevernu Ameriku, tijekom lova koordinira pokrete glave s glasovnim signalom. Istraživanje objavljeno u časopisu PLOS Biology pokazalo je da ti šišmiši ne kimaju glavom i pomiču ušima nasumično. Postavljaju fokus, baš kao što mi usmjeravamo pogled, samo umjesto očiju koriste uši, a umjesto svjetla zvuk. Ono što je bitno i temeljno važno jest da ehlolokacija ne čini vid suvišnim. Mnoge vrste šišmiša odlično vide. Voćni šišmiši, tzv. Leteći lisi, orijentiraju se uglavnom pomoću vida i njuha, dok kod mali ehlolokacijskih vrsta vid i ehlolokacija djeluju zajedno. Istraživanje objavljeno u časopisu PNAS pokazalo je da šišmiši integriraju vizualne i akustičke informacije, stvarajući jedinstvenu sliku svijeta. Dva kanala percepcije spojena u jedan. Mi koristimo vid i sluh odvojeno. Oni ih spajaju u nešto za što čak nemamo ni naziv. I tu se javlja pitanje koje muči paleontologe. Što se pojavilo prvo, let ili ehlolokacija? Dugo se smatralo da su šišmiši prvo naučili letjeti, a zatim razvili ultrazvučnu navigaciju. No istraživanje objavljeno 2023 godine pokazalo je da je ehlolokacija mogla nastati prije najmanje 50 milijuna godina,
a njeni tragovi pronađeni su kod jednih od najstarijih poznatih predstavnika reda Chiroptera. Jednoznačnog odgovora nema. Postoji nekoliko konkurentskih hipoteza i svaka je na svoj način uvjerljiva. Postoje vrste koje su ehlolokaciju savršile do apsurda. Potkovnjaci, na primjer, emitiraju do apsurda. Potkovnjaci, na primjer, emitiraju zvuk kroz nos. Njihov usni nabori djeluju poput parabolične antene, fokusiraju snop ultrazvuka, baš kao što reflektor fokusira svjetlost, draguljarska preciznost. A dugovi šišmiš, kako mu ime kaže, ima uške čija je površina usporediva s veličinom njegova tijela. Kao da čovjek ima uši veličine tanjura za večeru. Divovske uši, divovska osjetljivost. Takav šišmiš čuje korake kornjaša na listu s udaljenosti od nekoliko metara. Zanimljivo, neki kukci evolucijski su naučili čuti ultrazvuk šišmiša. Noćni leptiri iz porodice Noxtuidae imaju bubnjaste organe, primitivne uši ugođene baš na frekvencije ehlolokacije. Čim čuju signal, odmah sklope krila i padnu poput kamena. Mrtva petlja, spiralno padanje, obrušavanje, sve kako bi zbunili nišan grabežljivca. Utka u naoružanju koja traje desetke milijuna godina. Šišmiš usavršava sonar, leptir usavršava izbjegavanje. Nijedna strana ne pobjeđuje konačno, a sada se zaustavimo na trenutak. Evo pitanja za vas, jeste li ikada vidjeli šišmiša uživo? Ne u zoološkom vrtu, nego u prirodi, na ulici, u sumrak? Napišite u komentarima. Doista me zanima jer većina ljudi živi u blizini šišmiša, a da toga uopće nije svjesna. Sada o sposobnosti koja čini šišmiše jednim od najizdržljivih stvorenja na planetu, torpor i hibernacija, ili, jednostavnije rečeno, sposobnost gotovo umiranja, a zatim povratka. Kad dođe zima i kukci nestanu, šišmiši umjerenih geografskih širina suočavaju se s problemom. Hrane nema, a energija je potrebna. Rješenje: isključiti gotovo sve sustave organizma. Ući u torpor. Što se događa s tijelom šišmiša u stanju hibernacije? Tjelesna temperatura pada s otprilike 42 °C, normalna temperatura aktivnog šišmiša, više od naše, na temperaturu okoline 4 do 10 degrees, ponekad i niže. Znanstvenici u Sibiru zabilježili su tjelesnu temperaturu šišmiša u zimskom snu od 2 gruzels, 2 stupnja. Pri takvoj temperaturi srce svakog sisavca koji ne hibernira bi se zaustavilo. Frekvencija otkucaja srca. Tijekom leta srce šišmiša kuca i do 1000 otkucaja u minuti. To je otprilike 16 otkucaja u sekundi. Tijekom hibernacije jedan otkucaj svakih 4 do 5 sekundi, otprilike 12 do 15 otkucaja u minuti. Razlika je 60 do 80 puta. Disanje se usporava na jedan udah svakih nekoliko minuta. Potrošnja kisika pada na one prto normale, 1%. Organizam radi na apsolutnom minimumu, održavajući samo najosnovnije funkcije mozga i srca. Iskreno, kad sam ovo saznao, morao sam ponovno provjeriti, jer zvuči kao da životinja doslovno balansira na rubu smrti. I doista balansira. Cijela tajna leži u kontroli. Šišmiš u zimskom snu može preživjeti na nekoliko grama masnih zaliha 5 do 6 mjeseci. Gubi od 25 do 50% tjelesne mase tijekom zime. To je kao da čovjek koji na proljeće teži 80 kg u proljeće teži 40. Ali postoji jedna kritična slabost, buđenje. Izlazak iz torpora traje oko 45 minuta i zahtijeva ogromne količine energije. Jedno buđenje spali toliko masti koliko bi bilo dovoljno za 60 do 70 dana hibernacije. 67 dana za 45 minuta. Zato svako nepotrebno buđenje može šišmiša koštati života. Ako turisti uđu u špilju zimi, uznemire koloniju i prisile šišmiše na buđenje i odljetanje, oni jednostavno možda neće dočekati proljeće. Masne zalihe potrošit će se prije nego što se pojave kukci. Upravo ovdje u priču ulazi sindrom bijelog nosa. Gljiva Pseudogymnascus destructans, prvi put otkrivena u državi New York 2006. godine. Najvjerojatnije ju je donio čovjek, možda turist iz Europe, na cipelama ili odjeći. Gljiva se odlično osjeća u hladnoći i vlazi špilja, baš tamo gdje šišmiši spavaju. Napada kožu krila, nosa, ušiju. Na njušci se pojavljuje karakterističan bijeli paprijas nalet, otud i naziv, ali ne ubija izravno. Gljiva iritira šišmiša, prisiljavajući ga da se budi češće nego inače. Svako nepotrebno buđenje znači gubitak masti. Šišmiš se budi iznova i iznova, masti nestaje. Šišmiš umire od iscrpljenosti ne dočekavši proljeće. Prema podacima geološke službe SAD-a, sindrom bijelog nosa ubio je od 2006 godine više od 6 milijuna šišmiša u Sjevernoj Americi. 6 milijuna. Smrtnost u nekim kolonijama dosezala je 90 do 100%. Potpuno istrebljenje.
Istraživači sa sveučilišta Cornell to potvrđuju, gljiva se proširila na 37 američkih saveznih država i 7 kanadskih pokrajina. Populacije vrsta koje hiberniraju na sjeveroistoku SAD-a smanjile su se za 72 do 88%. Zanimljivost, u Europi i Aziji ista ta gljiva živi na šišmišima odavno, ali ne uzrokuje masovnu smrtnost. Europski šišmiši očito su evoluirali uz taj patogen i razvili otpornost. Sjevernoamerički su ga susreli prvi put poput starosjedilaca Novog svijeta koji nisu imali otpornost na europske boginje. To odvija se u tami špilja gdje nema kamera, nema gledatelja, nema novinara. Milijuni životinja umiru, a mi to ne vidimo. A sada, zašto se isplatilo ostati do kraja? Komunikacija šišmiša. Ovdje počinje teritorij koji doista ruši stereotipe. Dugo se smatralo da su zvukovi šišme ili eholokacija ili agresivno cviljenje, nešto poput gubi se odavde, besmislena buka, kakofonija. Profesor Yossi Jovel sa sveučilišta u Tel Avivu odlučio je to provjeriti. Godine 2016 njegov je tim snimao zvukove skupine od 22 egipatska voćna šišmiša tijekom 75 dana neprekidno, danju i noću. Oko 15.0 glasanja. Zatim su te snimke propustili kroz modificirani algoritam strojnog učenja, izvorno razvijen za prepoznavanje ljudskih glasova i uspoređivali rezultate s video snimkama kako bi povezali zvukove s kontekstom. Rezultati, objavljeni u časopisu Scientific Reports, 60% poziva uspjelo se klasificirati u 4 kategorije. Prva, svađa oko hrane. Druga, svađa oko položaja u skupini koja spava, tko gdje visi. Treća, protest ženke protiv neželjenog udvaranja mužjaka. Četvrta, zahtjev. Makni se, preblizu si. Sjećam se kad sam ovo prvi put pročitao, nisam vjerovao, ali evo što me doista šokiralo. Šišmiši se obraćaju konkretnim sugovornicima, ne vrište u prazno. Svaki poziv sadrži informacije o tome tko viče, kome viče, oko čega se svađaju i kakav je vjerojatan ishod. Govore različitim intonacijama, različitim sugovornicima, baš kao što mi koristimo jedan ton s prijateljem, a drugi sa šefom. Pokazali smo da većina glasanja šišmiša, za koje se ranije smatralo da su sve isto, samo jedan vrisak gubi se, zapravo sadrži mnoštvo informacija, kaže Jovel. I dodaje, proučavanje koliko se informacija prenosi u komunikaciji životinja važno je ako vas zanima evolucija ljudskog jezika. Ali to nije sve. Godine 2020 znanstvenici iz Smithsonianovog instituta za tropska istraživanja otkrili su nešto zapanjujuće kod velikog bjelobradog vrećastog šišmiša, Sarcopteryx bilineata. Mladunci te vrste uče zvukove brbljanjem. Baš tako, brbljanje kao kod ljudskih beba koje mrmljaju bamama prije nego što progovore. Mladunci vrećastog šišmiša stvaraju duge nizove zvukova u kojima se ponavljaju elementi odraslog vokalnog repertoara. Oponašaju odrasle mužjake koji pjevaju, vježbaju, uče, a majke, i ovo je već potpuno nevjerojatno, koriste govor bebama. Miriam Knornschild, istraživačica iz Berlinskog muzeja prirodne povijesti. Otkrila je da se ženke vrećastog šišmiša mladuncima obraćaju drugačije nego drugim odraslima, drugom frekvencijom, drugom bojom glasa. To je ekvivalent onome što lingvisti nazivaju majčinski govor, muderese, pojednostavljen, melodičan, usporen govor kojim se ljudski roditelji obraćaju dojenčadi. Šišmiši i ljudska dojenčad uče govoriti na isti način, brbljanjem, oponašanjem i povratnom informacijom od majke. Za mene je ovo bilo pravo otkriće. Od svih sisavaca na planetu sposobnost vokalnog učenja, usvajanja novih zvukova oponašanjem, potvrđena je samo kod nekoliko skupina. Kod ljudi, kod kitova, kod tuljana, kod slonova, kod nekih ptica i kod šišmiša. To je ekskluzivan klub, a red Chiroptera u njemu je punopravni član. Osim toga, majke i mladunci prepoznaju jedni druge po glasu. U koloniji gdje vise tisuće šišmiša rame uz rame, majka se vraća slova i po pozivu pronalazi baš svoje mladunče. Ne griješi među tisućama. Istraživanja su pokazala da mladunci jače reagiraju na glas svoje majke nego na glasove drugih ženki. Znaju tko ih zove. Recite iskreno, jeste li znali da šišmiši razgovaraju s mladuncima bebeškim jezikom kao ljudi? Napišite u komentarima je li vam to bilo iznenađenje, jer kad sam ja to saznao, morao sam članak pročitati 3 puta. Sjećate li se da sam rekao da 3 vrste šišmiša piju krv? O jednoj od njih, običnom vampiru, Desmodus rotundus, treba pričati posebno, jer je baš to stvorenje znanstvenicima pokazalo jedan od najzapanjujućih oblika društvenog ponašanja u životinskom svijetu.
Obični vampir hrani se krvlju velikih životinja, krava, konja, ponekad svinja. Ne siše krv kao u filmovima. Napravi mali rez oštrim sjekutićima i jezikom liže krv. Odjednom oko 15 mililita jedna žlica. Vampir se mora hraniti svake 2 do 3 noći. Ako propusti 2 noći za redom, umire. Nema masnih zaliha, metabolizam mu je prebrz da bi izdržao dulji post. I tu počinje nešto zapanjujuće. Godine 1984 biolog Gerald Wilkinson sa sveučilišta Maryland prvi je opisao ponašanje koje je i danas jedan od najčešće citiranih primjera u biologiji suradnje. Vampiri dijele krv. Doslovno, sit šišmiš povraća dio popijene krvi i hrani gladnog sunarodnjaka. Ne nužno srodnika, često potpuno stranog jedinca. Desetljećima kasnije istraživanje je nastavio Gerald Carter, najprije u Smithsonianovom institutu za tropska istraživanja u Panami, a zatim na državnom sveučilištu Ohio. Carter je godinama u zatočeništvu držao koloniju od nekoliko desetaka vampira i bilježio tko, s kim i kada dijeli krvi. Godine 2020, njegov je tim u časopisu Current Biology objavio rezultat koji je potresao biologe. Vampiri grade odnose postupno. Prvo uzajamno, njegovanje krzna, grebanje, oblizivanje, jeftino je i sigurno. Ako drugi šišmiš uzvraća, njegovanje postaje sve učestalije, odnos se jača i tek kad je razina povjerenja dovoljno visoka počinje racn krvi, skuplji rizični oblik pomoći. Postupno povećavanje ulaganja, smanjenje rizika od prijevare. Strategija. Počeši mi leđa pa ću vidjeti isplati li se vjerovati ti. To znanstvenici nazivaju uzajamnim altruizmom, odnosno reciprocitetom. Ti meni pomažeš danas, ja tebi pomažem sutra. Ali vampiri su otišli i dalje. Carter je otkrio da šišmiši koji su dijelili krv s više partnera, uključujući nesrodnike, na kraju su i sami dobivali više pomoći. Široka socijalna mreža svojevrsno je osiguranje protiv gladi, kao da imate mnogo prijatelja koji će vam posuditi novac u teškom danu. Sam Carter priznaje, ranije sam prevrtao očima kad su ljudi moj rad nazivali istraživanjem prijateljstva kod šišmiša. Ali s vremenom sam shvatio da je riječ prijateljstvo vjerojatno najtočniji opis onoga što promatramo. Nesrodnička selekcija, neslijep instinkt, stvaranje individualnih dugoročnih društvenih veza temeljenih na povjerenju. Prijateljstvo kod šišmiša. Ove tvrdnje dovode u pitanje neki skeptici koji smatraju da se razmjenu krvi može objasniti jednostavnim mehanizmima, pogreškama u prepoznavanju srodstva, navikom. No Carterovi eksperimenti, u kojima je namjerno blokirao pomoć od uobičajenih davatelja i promatrao kako su se šišmiši prebacivali na druge partnere, dosad su najuvjerljiviji od svih protuargumenata, iako je rasprava daleko od završene. Sada, do najneobjašnjivije osobine šišmiša, do njihove dugovječnosti. U biologiji postoji pravilo, mali sisavci žive kratko, miš to do 3 godine, hrčak to do 3, štakor 3 do 4. To je povezano s brzinom metabolizma. Manje tijelo troši energiju brže, stanice se dijele češće, oštećenja DNK se nakupljaju. Što je životinja manja, to je život kraći. Pravilo djeluje toliko pouzdano da iz njega biolozi izvode matematičke formule. Šišmiši potpuno ruše to pravilo. Godine 2005 u špilji u burjatskom kraju Sibira uhvaćen je Brantov šišmiš Myotis branti, koji je bio prstenovan još 1964 godine. Imao je najmanje 41 godinu. 41. To je dokumentirano i objavljeno u časopisu The Journals of Gerontology. 41 godina za sisavca koji teži 5 do 7 grama. To je kao da bi kovanica od 1 euro živjela dulje od konja. Prema formuli dugovječnosti, takozvani koeficijentu dugovječnosti, Brantov šišmiš živio je gotovo 10 puta dulje nego što bi trebao. Guinnessova knjiga rekorda zabilježila je taj slučaj kao svjetski rekord u dugovječnosti za red Chiroptera. I to nije anomalija. Dokumentirano je da je 13 vrsta roda Myotis preživjelo više od 20 godina. 20 godina. 20 godina za stvorenje veličine vašeg palca. Članak u časopisu Nature Communications iz 2013, posvećen genomu Brantovog šišmiša, pokazao je da se tajna vjerojatno krije u izmijenjenoj osi hormona rasta i inzulinu sličnog faktora rasta. Jednostavnije rečeno, ti mali šišmiši imaju drukčije podešen sustav koji kod ostalih sisavaca upravlja starenjem. No to je samo dio slike. Šišmiši gotovo da ne obolijevaju od raka. Točni podaci teško se dobivaju, onkoloških istraživanja šišmiša provedeno je malo, ali postojeća istraživanja ukazuju na iznimno nisku učestalost tumora.
Njihova DNK bolje se regenerira nakon oštećenja. Njihovi telomeri, zaštitni krajevi kromosoma koji se skraćuju pri svakoj staničnoj diobi i smatraju se jednim od glavnih pokazatelja starenja, kod nekih vrsta šišmiša uopće se ne skraćuju. Ili se skraćuju znatno sporije nego kod drugih sisavaca. Ovo me možda najviše pogodilo tijekom pripreme ove epizode. 5 do 7 grama, 100 grama kod bumbar šišmiša. Stvorenje koje stane u naprstak, a živi 40 godina. Trošimo milijarde, tražeći lijek protiv starenja, a odgovor možda visi na glavačke iznad naših glava. I tu se ne može ne spomenuti još jedan fenomen, imunološki sustav šišmiša, jer upravo on vjerojatno povezuje u cjelinu i dugovječnost i otpornost na viruse. I sposobnost letenja. Let je energetski strašno skup proces. Tjelesna temperatura šišmiša tijekom leta raste do 40 degrees i više. U biti, svakodnevna groznica. Kod čovjeka je temperatura od 40 degree teška bolest, poziv hitnoj pomoći. Kod šišmiša rutina večernjeg leta. To stvara okruženje u kojem se virusi razmnožavaju sporije. Osim toga, i ovo je ključno, šišmiši su evolucijski utišali upalni odgovor. Imaju izmijenjen protein STING, jedan od ključnih senzora strane DNK u stanici. Istraživači iz nekoliko laboratorija pokazali su da kod brazilskog šišmiša repaša, Tadarida brasiliensis, u genu STING postoji točkasta mutacija koja slabi upalni odgovor. Što to znači u praksi? Kad virus prodre u ljudski organizam, imunološki sustav pokreće snažnu upalnu reakciju citokinsku oluju. Vlastita tkiva doslovno gore. Baš tako ubija ebola. Baš tako je ubijao COVID u teškim slučajevima. Ne sam virus, nego naš vlastiti imunološki sustav koji poludi. Kod šišmiša upalni je odgovor utišan. Virus ulazi u organizam, da, ali imunološki sustav ne panici. Toleriraju virus ne uništavajući vlastita tkiva. Šišmiš živi s virusom u ravnoteži. Ne razboli se, ne umre, jednostavno ga nosi. Baš zato su šišmiši rezervoari toliko virusa, ne zato što su prljavi ili opasni, nego zato što je njihov imunološki sustav toliko usavršen da su naučili suživot s patogenima koji nas ubijaju. Znanstvenici diljem svijeta sada proučavaju te mehanizme. Ako naučimo replicirati utišani upalni odgovor šišmiša, možda ćemo moći liječiti autoimune bolesti, smanjivati šermesti, smanjivati težinu virusnih infekcija i tko zna, usporavati starenje. Istraživanja su za sada u fazi temeljne znanosti, ali taj se smjer smatra jednim od najperspektivnijih. A sada pitanje za vas. Jeste li znali da šišmiši gotovo uopće ne obolijevaju od raka i žive 10 puta dulje nego što bi trebali prema svim zakonima biologije? Napišite je li vam to iznenađenje, jer meni je to bio jedan od onih trenutaka kad sjediš pred ekranom i misliš: čekaj, je li ovo sigurno istina? Ozbiljno. Prijeđimo na ono što šišmiši rade za nas. Ne iz dobrote, nego jednostavno u tijeku svog uobičajenog života, a razmjeri tog doprinosa će vas iznenati. Počnimo s kukcima. Kukcojedni šišmiši, a njih je većina, posebno u umjerenim geografskim širinama, proždiru kolosalne količine kukaca. Mali smeđi šišmiš, čije tijelo nije veće od odraslog palca, pojede tijekom jedne noći od 4 do 8 grama kukaca. To je težina 1 do 2 zrna grožđa. Ne zvuči impresivno? Izračunajmo. Svaki šišmiš pojede do polovice vlastite tjelesne mase u jednoj noći. A sada to pomnožite s milijunima šišmiša, s tisućama noći u godini. Istraživači sa sveučilišta Pretorija, geološke službe SAD-a, sveučilišta Tennessee i Bostonskog sveučilišta objavili su 2011. U časopisu Science analizu koja je postala klasik. Prema njihovim procjenama, kukcojedni šišmiši američkom poljoprivredom uštede najmanje 37 milijardi dolara godišnje, najmanje. Gornja procjena iznosi 53 milijarde. 53 milijarde dolara više od godišnjeg proračuna nekih zemalja. Otkud takve brojke? Šišmiši jedu štetnike, kukuruznog moljca, pamukovog žiška, krumpirovu zlaticu, soviću. Manje štetnika, manji gubici prinosa, manje pesticida, niži troškovi. Manje pesticida, zdravi tlo, kaskadni učinak. Paul Kryan, znanstvenik geološke službe SAD-a i jedan od autora studije, izjavio je izravno: u Sjedinjenim državama od oko 45 vrsta šišmiša, 41 do 42 njih ne jedu ništa osim kukaca. Mali su 10 do 20 grama, ali imaju vuči apetit. Pojedu polovicu ili čitavu tjelesnu masu tijekom noći. Trošak suzbijanja štetnika koji time osiguravaju definitivno se mjeri u milijardama dolara godišnje. Ali kukci su samo pola priče. Druga polovica su oprašivanje i raznošenje sjemena. Više od 300 vrsta biljaka ovisi o šišmišima kao oprašivačima.
Među njima je i agava, od koje se pravi tekila. Meksik dugo nosi šišmiš, Leptonectaris nivalis, glavni je oprašivač plave agave. Bez njega nema sjemena, nema genetske raznolikosti, nema tekile. Cijela industrija tekile u Meksiku, a to su milijarde dolara godišnje, postoji zahvaljujući jednoj vrsti šišmiša. Durian, omiljeno voće jugoistočne Azije, industrija vrijedna više od milijarde dolara. Oprašuje ga šišmiš špilski nektaroid Eunicteris spelaja. Divlje banane, mango, guava, baobab, indijski oraščić, sve u manjoj ili većoj mjeri ovisi o šišmišima. Voćojedni šišmiši raznose sjeme više od 500 vrsta biljaka. Jedu plodove, preliječu kilometre i izbacuju neprobaljeno sjeme daleko od matičnog stabla. To je iznimno važno za obnovu tropskih šuma. Posjećen je dio prašume, upravo će šišmiši prvi ponovno zasijati taj prostor, raznoseći sjeme pionirskih vrsta. Kad bi šišmiši sutra nestali, posljedice bi bile katastrofalne. Eksplozija populacije štetnika, rast potrebe za pesticidima, degradacija tropskih šuma, gubitak oprašivanja stotna vrsta biljaka, glad u regijama koje ovise o osnovnim usjevima. Priznajem, prije nego što sam počeo pripremati ovu epizodu, nisam bio svjestan tih razmjera. Svi znamo za pčele, svi smo čuli za krizu oprašivača, ali o šišmišima kao oprašivačima i braniteljima poljoprivrede gotovo nitko ne zna. To je mrtvi kut. Golemi mrtvi kut. I tako dolazimo do najtežeg dijela, odnosa između šišmiša i ljudi. Odnosa koji traje tisućama godina, a gotovo cijelo to vrijeme temeljio se na strahu i neznanju. Šišmiš je jedna od najdemoniziranijih životinja u povijesti kulture. U europskoj tradiciji pratilac vještica, simbol tame i vraga. Na srednjovjekovnim prikazima demoni imaju krila šišmiša, a anđeli krila ptice. Ne zato što je netko proučio biologiju i zaključio da su šišmiši lošiji, nego jednostavno zato što je noćno stvorenje značilo neprijateljsko, a tama je značila zlo. Logika srednjovjekovnog straha. Zanimljivo. U Kini je odnos prema njima povijesno bio potpuno suprotan. Šišmiš je simbol sreće i blagostanja. Riječ za šišmiša, bianfu, zvuči slično riječi za sreću fu. Na tradicionalnim kineskim ornamentima 5 šišmiša označava 5 blagoslova. Dugovječnost, bogatstvo, zdravlje, ljubav prema vrlini i mirnu smrt. U mezoameričkim kulturama, kod Maja, kod Azteka, šišmiš je bio povezan s podzemnim svijetom, ali ne kao zlo, nego kao vodič, posrednik između svijeta živih i mrtvih. U Australiji su aboriđeni letećih lisica smatrali svetim životinjama. U hinduizmu postoji božanstvo s glavom šišmiša. U afričkim tradicijama mnogih naroda red Chiroptera simbol je mudrosti i pronicljivosti, jer u tami vide ono što drugi ne vide. Pola planete ih je poštovalo, druga polovica odlučila ih se bojati. Mi smo izabrali strah, odlučili smo da su neprijatelji i posljedice te odluke su stvarne. Ljudi uništavaju prirodna staništa šišmiša. Sjeku šume gdje noćivaju. Zatvaraju ulaze u špilje. Truju ih. U Latinskoj Americi farmeri su desetljećima trovali vampir kako bi zaštitili stoku, a pritom uništavali desetke bezopasnih vrsta koje su izgledale slično. Vjetroelektrane ubijaju šišmiše u seobi tisućama. Krila vjetroturbina stvaraju zonu sniženog tlaka zbog koje šišmišima pucaju krvne žile u plućima. Čak ni ne udare u krilo, samo prolete pokraj njega i umru od barotraume. I naravno stigma bolesti. Nakon pandemije covida, za koju se prema najutemeljenijoj verziji smatra da ima životinjski podrijetlo, iako se točan put prijenosa i dalje raspravlja, odnos prema šišmišima pogoršao se još više. U nekim su zemljama ljudi namjerno uništavali kolonije, palili šupljine drveća. Uđali šišmiše koji su spavali iz straha, iz nerazumijevanja. Ali, evo činjenice koju treba znati. Prema podacima Međunarodne unije za očuvanje prirode, više od 150 vrsta šišmiša ugroženo je izumiranjem ili je ranjivo. 150 vrsta, svaka 10. vrsta reda Chiroptera. I dalje ih gubimo. A upravo nam šišmiši mogu dati ključeve za liječenje bolesti kojih se bojimo. Upravo je njihov imunološki sustav model za buduće lijekove. Upravo su njihovi geni kandidati za rješenje zagonetke dugovječnosti. Ubijamo priručnik, a nismo pročitali ni prvo poglavlje. Evo posljednjeg pitanja za vas. Što mislite da bismo trebali raditi? Štititi šišmiše ili ih se i dalje bojati? Napišite u komentarima. Zanima me što mislite nakon svega o čemu smo danas razgovarali. Postoji još jedna činjenica koja ne stane ni u jedan blok, ali ne mogu je preskočiti. Južnoamerički šišmiš Anaura fistulata, rijetka nektarojedna vrsta iz Ekvadora,
ima najduži jezik od svih sisavaca u odnosu na veličinu tijela. Jezik duljine oko 8 5 cm kod tijela veličine miša, to je 150 duljine tijela. Zamislite čovjeka visine one 70 m s jezikom duljine 2 5 metra. Jezik je toliko dugačak da ne stane u usnu šupljinu. Njegova osnova nije pričvršćena za bazu lubanje, kao kod svih normalnih sisavaca, nego za prsni koš. Skriva se u prsnoj šupljini poput izvlačive antene. Zašto? Zbog jednog konkretnog cvijeta. Biljke iz roda Centropogon iz porodice zvončićevki imaju toliko duboke cijevaste cvjetova da do nektara može doći samo stvorenje s apsurdno dugim jezikom. Milijuni godina koje evolucije stvorili su taj par, cvijet koji skriva nektar na dnu nevjerojatno duge cijevi i šišmiš koji do njega poseže jezikom pričvršćenim za rebra. Savršen, nemoguć, apsolutno stvaran sustav. Vraćajući se na vampir i prijateljstvo, Carter i njegovi kolege tijekom eksperimenata otkrili su još jedan detalj koji mi ne da mira. Kad su blokirali pristup uobičajenim davateljima krvi, uključujući bliske srodnike, oni šišmiši koji su ranije izgradili široku mrežu prijatelja, među nesrodnim jedinkama dobivali su više pomoći od alternativnih davatelja. S druge strane, oni koji su se ograničili na uski obiteljski krug gladovali su. Socijalna mreža spašava. Doslovno, ne Facebook, nego prava socijalna mreža, utemeljena na reciprocitetu, postupnom izgradnji povjerenja i uzajamnom njegovanju. Antropolozi koji proučavaju ljudska društva to potvrđuju. Iste zakonitosti vrijede i kod ljudi. Ljudi sa širokim krugom društvenih veza žive, dulje, rijeđe oboljevaju, bolje podnose krize. Mi i vampiri imamo istu strategiju preživljavanja. Samo mi to nazivamo prijateljstvom, a oni daju krv. Još jedan aspekt vrijedan pažnje. Let nije samo prijevoz. Let je možda glavni razlog zašto šišmiši žive tako dugo. Zvuči paradoksalno. Let zahtijeva ogromne količine energije, pa bi trebao ubrzati trošenje organizma, ali je obrnuto. Hipoteza glasi ovako. Baš zato što je let toliko energetski zahtjevan i razoran za stanice zbog oksidativnog stresa, zbog oštećenja DNK, zbog kolosalnog toplinskog opterećenja, šišmiši su bili prisiljeni razviti najmoćnije mehanizme popravka stanica. Njihov je organizam naučio popravljati oštećenja brzinom i preciznošću o kakvima drugi sisavci ne sanjaju. A ti isti mehanizmi, popravak DNK, kontrola upale, stabilizacija telomera, automatski su usporili starenje. Let ubija stanice. Stanice su naučile regenerirati se. Nuspojava, gotovo besmrtnost. Evolucija nije planirala dugovječnost, rješavala je problem leta, a dugovječnost je izašla kao bonus. Iskreno, ovo zvuči gotovo nevjerojatno, ali ta je hipoteza jedna od vodećih u suvremenoj biologiji starenja, a podaci koji pristižu iz laboratorija diljem svijeta to za sada potvrđuju. Dopustite mi da se još jednom vratim na ekonomiju, jer te brojke vrijedi osjetiti. Gubitak milijun šišmiša na sjeveroistoku SAD-a, a taj se gubitak već dogodio zbog sindroma bijelog nosa, znači da se od 660 do 1320 tona kukaca godišnje više ne pojede. 1000 tona je težina 500 automobila kukaca koji se sada slobodno razmnožavaju na poljima i u vrtovima. Poljoprivrednici nadoknađuju gubitak pesticidima. Više pesticida, više troškova, više onečišćenja. Veća šteta za pčele i druge korisne kukce. Spirala. Šišmiši su bili nevidljivi štit. Izgubili smo ga i tek sada počinjemo brojiti gubitke. Znanstvenici sa sveučilišta Rutgers u New Jerseyu analizirali su sastav prehrane lokalnih šišmiša metodom analize DNK u izmetu. Rezultat. Šišmiši jedu kukuruznog moljca, pamukovog žiška stjenice, uključujući mramoriranu smrdljivu stjenicu, zapadnu kukuruznu zlaticu. Sve ključne poljoprivredne štetnike. Proveli su procjenu vrijednosti usluga suzbijanja štetnika koje šišmiši pružaju na nacionalnoj razini. 22 milijardi dolara godišnje. 23 milijarde dolara besplatno svake noći, nevidljivo, bez zahvale. Evo još jednog detalja o komunikaciji koji me osvojio. Mladunci velikog bjelobradog vrećastog šišmiša ne uče samo zvukove, nego usvajaju i skupinski naglasak. Istraživanje je pokazalo da izolacijski pozivi mladunaca sadrže ne samo individualni potpis, glas po kojem ih majka prepoznaje, nego i skupinski potpis koji postaje sve izraženiji kako mladunci odrastaju. Taj skupinski potpis ne ovisi o srodstvu među mladuncima. Nije urođen. Oblikuje se društvenim učenjem. Mladunci koji odrastaju zajedno počinju zvučati slično.
Ne zato što su srodni, nego zato što se svakodnevno čuju. Preuzimaju naglasak poput djece koja su se preselila u drugi grad i nakon nekoliko godina počinju govoriti s lokalnim naglaskom. Šišmiši imaju dijalekte. To nije metafora, to je dokumentirana znanstvena činjenica. Još jedan detalj o životu šišmiša koji spavaju. Kad šišmiš bira mjesto za prezimljavanje, hibernakulum uzima u obzir temperaturu, vlažnost, ventilaciju. Prehladno, smrznut će se na smrt. Pretoplo, masne će zalihe potrošiti prerano, jer se metabolizam neće dovoljno usporiti. Optimalni raspon je od 4 do 15 grizelsi. Uski koridor. Šišmiš mora pronaći špilju, rudnik, podrum ili pukotinu u stijeni s odgovarajućom mikroklimom i vraćati se tamo godinu za godinom. Neke vrste migriraju stotine kilometara kako bi stigle do provjerenog zimovališta. Kako pronalaze put? Djelomično prema magnetskom polju Zemlje. Istraživanja su pokazala da neke vrste šišmiša, slično selicama među pticama, posjeduju magnetorecepciju, imaju unutarnji kompas. Djelomično prema pamćenju krajolika, djelomično prema ehlolokaciji, iako je na velikim udaljenostima beskorisna. Mehanizam nije potpuno jasan, ali rezultat je nepogrešiv. Godinu za godinom u istu špilju, a u špiljama se okupljaju tisućama, desecima tisuća, u nekim kolonijama i milijunima. Brackenova špilja u Teksasu dom je koloniji meksičkog šišmiša repaša procijenjene brojnosti od 15 do 20 milijuna jedinki. 20 milijuna je populacija velike metropole. Svake večeri ta kolonija izlijeće u lov. Struja šišmiša koja izlazi iz špilje izgleda kao dim, kao tornado, kao nešto iz katastrofičnog filma. Vidljiva je na meteorološkim radarima. Radari je zamjenjuju za olujnu frontu. Tijekom jedne noći ta kolonija pojede oko 100 do 200 tona kukača. 200 tona, težina 200 osobnih automobila u jednoj noći na jednom mjestu. Prešli smo dug put, od straha do razumijevanja, od gnušanja do zadivljenosti, možda i do divljenja. Šišmiš je stvorenje koje je naučilo letjeti kad su izumrli dinosauri, koje vidi svijet zvukom, stvarajući u tami kartu precizniju od naših najboljih instrumenata, koje se druži, dijeli hranu s gladnima, razgovara s mladuncima bebeškim jezikom, koje živi 10 puta dulje nego što dopušta fizika njegova tijela, koje nosi u sebi smrtonosne viruse i ne razboli se, jer je njegov imunološki sustav savršeniji od našeg za milijune godina evolucije, koje svake noći nevidljivo, bešumno, bez zahvale štiti naša polja, oprašuje naše voće, zasijava naše šume. A mi ih se bojimo. Tučemo ih štapovima, trujemo trovima, zatvaramo špilje, palimo šupljine drveća. Možda se ne radi o njima, možda se radi o nama, o našem prastarom, životinskom strahu od tame, od onoga što je nevidljivo, od onoga što ne razumijemo. Ali evo što ja mislim. Ako je stvorenje koje teži koliko 2 spajalce uspjelo preživjeti izumiranje dinosaura, naučilo vidjeti bez očiju, s prijateljice bez riječi i živjeti bez starenja, možda bismo umjesto da ga se bojimo trebali od njega učiti. Učiti strpljenje, otpornost, sposobnost pronalaženja puta u tami. 65 milijuna godina, 5 masovnih izumiranja, ledena doba, padovi asteroida, erupcije supervulkana, sve su to preživjeli tiho, u tami, naglavačke, bez jedne pritužbe. Šišmiš nije čudovište iz noćne more, kojeg smo ikada imali. On je, vjerojatno, najnedovoljno cijenjen susjed kojeg smo ikada imali. Živi dokaz da ne treba biti velik, glasan i uočljiv da bi bio nezamjenjiv. Zrcalo u koje odbijamo pogledati. Zagonetka čiji bi odgovor mogao promijeniti naš vlastiti život. Ako su vam ove informacije bile korisne, bit ću zahvalan na podršci. Dajte palac gore, pretplatite se na kanal Divlji planet. Sljedeća epizoda sigurno će vas iznenaditi. Vidimo se.